Teorijska promišljanja o zdravstvenoj njezi zbornike studenata diplomskog studija sestrinstva danas predstavljen na Medicinskom fakultetu u Osijeku. U njegovom stvaranju sudjelovalo je 67 studenata diplomskog studija sestrinstva, a prenijeli su svoja iskustva o zdravstvenoj njezi bolesnika. Kako su kazali sami studenti, kroz njega su pokazali i svoj timski rad, ali ih je zbornik potaknuo da i dalje rade na svom profesionalnom unapređivanju.